lovi, ali ja sam jako sretna kada uspijem kod kuće napraviti nešto što inače možemo naći samo u pekarama. I zato ću danas podijeliti sa vama recept za fantastične prstiće ili slance. Znači, pričamo o pecivima od dizanog tijesta, pa ćemo tako u ovome receptu prije svega umjesiti fino podatno dizano tijesto, nakon toga ćemo ga oblikovati na specifičan način, sve lijepo ispeći i dobiti fantastične prstiće, baš kao one iz pekare. Bok svima, ja sam Sandra Kašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi napraviti ove prstiće, a prije svega moramo umjesiti to dizano tijesto. Znači, svu predviđenu količinu brašna stavljamo u posudu u kojoj ćemo to sve skupa mjesiti. Ja ću svoje prstiće, odnosno ovo tijesto, prvo izraditi kuhinskim strojem, pa zato u ovome. Znači, ne možete i bez kuhinskog stroja, možete sve lijepo ručno, na vama je. Uglavnom, s obzirom da ovo tijesto radim sa suhim kvascem, sve suhe sastojke prvo pomiješam na samome početku. U sredinu ove smjese dodam predviđenu količinu suncokretovog ulja, stavljam i jednu veliku jušnu žlicu kiselog vrhnja, tako će mi biti puno podatnije i mekše tijesto, i za kraj toplo mlijeko. Mlijeko neću dodati sve odjedanput, nego ću ostaviti ovako jednu ovako malu trećinu preostalog mlijeka, pa ću vidjeti kako bi se tijesto bude onako umješavalo, ako bude mekano, onda će biti dovoljno, ako ne, dodat ću još malo mlijeka. Znači, za početak idemo to sve skupa spojiti. Sada kada sam tijesto početno izradila u kuhinskom stroju, prebacim ga na radnu površinu. Znači, svakako je malo brašna sa strane, posipamo brašno kako se ne bi lijepilo i nastavimo mjesiti rukama. Pa jedno 5 minuta, 4-5 minuta otprilike. Možete vi slobodno mjesiti i dulje, jer tizano tijesto što se duže mjesi, to će se ljepše dići tijekom pečenja. Tako, kada tijesto umjesimo dovoljno, ono bi moralo biti onako fino podatno i glatko i vidite i sami da sada i bez dodavanja brašna tijesto se ne ljepi. Znači, to je siguran znak da ste dobro umjesili tijesto. Sada mu moramo dati vremena da se digne. Znači, jednu posudu stavimo u polovljenu posudu. Tako se sigurno neće tijesto zalijepiti dok se bude dizalo. Možete pokriti krpom, onom prozirnom folijom ili jednostavno poklopcem, ako imate odgovarajući poklopac. Tijesto ostavimo da se diže najmanje jednu pola sata. Ako imate malo više vremena, slobodno ostane koju minutu duže, vidjet ćete da je spremno jer bi se trebalo baš onako lijepo udvostručiti. Tijesto će se to prije dignuti ako bude na toplom. To već znamo sa dizanim tijestima, jer ovdje kod mene možete pronaći puno recepata za klipiće, slance, pute štangice, svašta nešto. I uvijek je princip isti, bez obzira na sastav dizanog tijesta, moramo mu dati dovoljno vremena da se digne na toplome. Znači, ako je sunce, ljeto, na balkon, na sunce. Ako imate peć, kraj tople peći. Ako nemate ništa od toga, pečnicu na 150 stupnjeva, tek toliko da malo istemperira i stavimo unutra i puno brže će se dignuti. Uglavnom, 30 minuta minimalno. Sada kada nam se tijesto ovako lijepo uzdiglo, idemo ga opet prebaciti na radnu površinu, malo je pobrašnimo, tijesto stavimo lijepo gore i sada ga podijelimo na 4 jednaka dijela, otprilike jednaka, znači idemo ovako, ovako, to. I sada svaki ovaj dio još dodatno ovako premjesimo. Ove ovako premješene kuglice, dobro je ovako nekoliko puta lupiti podlogu, jednostavno tako tijesto će biti puno mekše i puno podatnije za raditi. Znači, isti ovaj postupak ponavljamo sa sva četiri ova dijela tijesta. Sada uzimamo svaki ovaj dio tijesta i valjamo ga i polako razvlačimo rukama da dobijemo
jako, jako tanki valjak. Mislim, jako tanki. Puno tanji od ovog početnog. Znači, otprilike da debljina bude nekakvih centimetar, centimetar i pol. Ne bi smjelo biti deblje jer neće onda lijepo ispasti nakon pečenja. Biće nam predebeli slanci. Znači, malo strpljenja treba oko ovoga. Malo si slobodno ovako rukama pomognete da ga rastanjimo po sredini. Pa onda opet ovako lagano zarolam. Trudite se samo da vam jednako valjak bude debeo cijelom dužinom, prilično je dugačak, pa evo malo obratite pažnju na to da vam ne bude na jednom kraju onako debeli, a na drugom puno tanji. Znači ove sve te valjke koje napravimo, odlažimo ih ovako na stranu, znači isti postupak sa ova preostala tri valjka. Tijesto polako rastežemo i formiramo valjak iste dužine. Znači, isti postupak sa svim preostalim dijelovima tijesta. Tako, sada uzimamo znači sve ove dugačke valjke koje smo napravili. Stavimo ih skroz ovako jedan uz drugi. I evo sada vidite zašto nam je potrebno da nam ti valjci tijesta budu iste dužine. I bilo bi idealno da su apsolutno iste debljine, ali ako ih izražete na ne baš potpuno četiri jednaka dijela, to znači da će vam jedan biti malo deblji od drugoga ili tanji. Što u konačnici nema veze, samo će biti do izgleda, ali u okusu se neće ništa bitno promijeniti. Znači skroz ovako jedan do drugoga i sad je vrijeme da ih izrežemo. Za rezanje prstića treba nam ili oštar nož ili ovako jedna plastična špatula kojom ćemo to prerezati. Znači od ove količine koju ja sada radim režem na 6 otprilike jednakih dijelova. Ha, nisu baš jednaki, ali su mi... A to je moja boljka. Ja nikako da napravim sve da bude baš onako ck, ck, isto, isto. Ali nema veze, okus će biti fenomenalan. Ovako formirane prstiće sada ćemo odmah odložiti u lim za pečenje. Lim za pečenje si pripremite, mora biti ovaj veliki od pečnice jer će vam tako sve lijepo stati odjednom. Odložite ga papirom za pečenje i sada prstiće prebacimo opet uz pomoć ove jedne plastične špatulice na taj lim. Ove prstiće biste inače mogli, ako ne želite da vam budu ovako mali, možete ih vi izrezati na onu dužinu koja vama paše. Znači to mogu biti onako samo na pola da prežite pa ćete imati baš onako kao dugačke slance na primjer. A možete evo napraviti i ovako, količinu koliko ćete ih izrezati naravno sami odredite. Oni mogu biti i kraći od ovoga ako vi tako hoćete, a mogu biti i duži. To je apsolutno nebitno. Znači sve kada ih ovako lijepo složimo u lim za pečenje, sada je vrijeme da im opet damo malo vremena da se oni odmore, da se tijesto još jedanput lijepo uzdigne, da onaj gluten u njemu dovoljno dobro proradi prije pečenja. Znači još nekakvih 20 do 30 minuta, opet na nekakvom toplom prostoru, pokriti opet ili nekakvom kuhinskom krpom ili možda onom prozirnom folijom i ostaviti da miruje 20 do 30 minuta. I sada kada nam se tijesto lijepo diglo, vrijeme je za pečenje. Pečnica mora biti zagrijana na 200 stupnjeva i ovi se sa prstići sada prvo peku 13 minuta. Znači na nekoj srednjoj razini pečnice 13 minuta. Dok nam se prstići peku, idemo pripremiti onaj specifični preljev od soli koji ćemo staviti na njih. Znači pomiješamo sol, brašno, prstov od praška za pecivo, sve skupa izmiješamo i sada ovoj smjesi dodamo mlačnu vodu i polako promiješamo. To je to, preljev za prstiće je spreman, samo moramo sačekati da se ispeku u toj svojoj početnoj fazi. Evo ga, nakon prvotnih 13 minuta pečenja izvadimo prstiće, pečnica ostaje uključena na istu temperaturu i sada ih samo ovako prekapamo ili prelijemo sa ovim slanim preljevom koji smo napravili. Znači ovako uz pomoću jedne žlice je to najlakše napraviti.
malo ih onako i šarati. Naravno, ako volite više ovog slanog preljeva, onda slobodno onako stavite malo više. Ako ne volite uopće slani preljev, možete ga jednostavno izostaviti. Ovako. Druga opcija za premaz prstića, i nije premaz, nego je posip, to je naribani sir trapist. Znači, jednostavno ovako posipamo sir preko naših prstića. Vrsta sira je opcionalna, znači možete staviti sir koji vama odgovara, bitno je samo da se može lijepo naribati. To je to. I čim ovo sve napravimo, vraćamo prstiće nazad u pećnicu na istu temperaturu još dodatnih 5 minuta. I evo ga, naši su prstići gotovi. Miriši nam cijeli stan po njima, točno onako kao kad uđete u pekaru. Jao, i zamiriše tako divno, i onda ne znate šta biste kupili od svih onih peciva. E, tako će vam biti kada ispečete svoje prstiće doma. Sad čekat ću samo malo da se rasklade i idemo navaliti na njih odmah. Ovako, nekoliko stvari. Vidite i sami da su ovi moji prstići dosta su kratki i dosta su bucmasti, ajmo reći i debeli. Neće se prstići uvrijediti ako im kažemo da su debeli. E sad, ne bi trebali biti ovakvi. Rekla sam vam na početku da bi se prstići, znači one rolice tijesta, one baci koje smo radili, da bi trebali biti rodne i deblji od 1 cm. I to je stvarno tako. Ja sam ih danas ostavila malo deblje, zato što evo sad kad sam snimala ovaj recept, snimala sam ga na ovoj daski na kojoj sam mjesila i točno sam ih napravila na veličinu ove daske. A trebala sam ih još malo duže i onda bi ispali puno ljepši i puno tanji. I tada bi vam ih i više možda i ispalo jer biste mogli rezati te pločice od po njih 4 na malo onako duže. To vam je čisto jedna mala napomena kada vi budete radili da slobodno napravite što tanje možete i onda će mi oni onako elegantnije i ljepše izgledati. Što se okusa tiče, apsolutno je sve jedno, bit će fin i na ovaj način ili ako budu onako fini tanki. Ja se naravno nadam da vam se svidio ovaj recept, da ćete ga probati napraviti što prije. Pišite mi dolje u komentarima kako su vam ispali vaši prstići, jesu bili ovako bucmasti i debeljuškasti, da li su bili fini, elegantni, dugački ili ih možda uopće niste rezali na ovakve komade, nego ste napravili fine, onako dugačke slance. Budite naravno uz recept i neki sljedeći put i vidimo se upravo tada. Bok svima!